za one možda koji su tek sada došli u svoje domove sa Bajram namaza, a i neke od njih sigurno sam imaju i adete da sa svojim prijateljima, rodbinom provedu neko vrijeme poslije Bajram namaza u svojim čašijama, u svojim mahalama. I za njih Bajram Šerif Mubarek Olsun. I hvala vam što pratite bajramski program Hayat televizije. Reakcije su vrlo jasne i govore nam puno. Uz nas ste. I to je lijepa tradicija koju ne treba mijenjati. Mi ovo naše bajramsko jutro nastavljamo u lijepom raspoloženju, rekla bih bajramskog. Nama u studiju se pridružio meni, premijer Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, gospodin Fadil Novalić, premijeru Bajram Šerif Mubarek Olsun. I evo, s obzirom da ovo zaista jeste vrijeme kada su protokoli popunjeni, puni, ali sam sigurna da i vaši članovi, vaše porodice ovo vrijeme žele za sebe. Vaša porodica je jedna divna bosansko-hercegovačka porodica i utoliko vam puno više hvala što ste ovo vrijeme izdvojili da provedete sa nama. Pa najprije Allah razi Olsun, jel, vama, odnosno i sretan Bajram, prije svega vama, vašim saradnicima ovdje na Hayat televiziji, svim našim građanima koji slave Bajram i općenito želim ugodan dan svim, dakle, našim Bosancima i Hercegovicima dobre volje i dobrih namjera. Ovo je sigurno vrijeme kada jedni drugima upućujemo najljepše želje, one iskrene i srce. I ovo jeste prilika da nas čuju i oni koji su mnogo daleko premijeru, koji su i preko okeana, na različitim stranama svijeta, a prate nas u ovim trenucima. Da, naravno, šaljemo bajramske čestitke i njima. Neki su već prije nas ga na dalekom istoku doživjeli, neki će ga u Americi tek doživjeti, je li tako? No, činjenica da svima nama, dakle, ma gdje bili, mi Bosanci, Hercegovci, predstavlja isto. Bajram je dio nas. Dio nas, našeg identiteta. Tako je. Naš temelj i povezuje nas. Tako je. Premijeru, vi ste i ovaj Ramazan, ništa drugačije nego je to bilo i prethodnih godina, dosta provodili sa bosansko-hercegovačkim stanovništvom. Pa ste evo nedavno bili na iftaru i sa borcima u Mostaru, ali ćete mi dozvoliti, poseban dojam je ostavio iftar koji ste proveli sa rudarima u jami. Nije to baš tako ni svakidašnje. Međutim, bosansko-hercegovački čovjek, rekla bi da je to sigurno i njegova jedna od karakteristika, to je da u svoj narod bude i kada je lijepo i kada je loše. Pa da, svakako. Zaista sam jako puno iftara proveo na netipičan način ovaj puta. Naime, moram priznati, zamaraju me neki, da tako kažem, oficijelni iftari. I ovaj put sam zaista pokušao da idem na iftar i da posjetim ljude koji ne doživljavamo u percepciji svakodnevno, koji zapravo i ne percipiramo kao da oni i ne rade za Ramazan, a rade. I onda sam bio tako sa rudarima, bio sam i sa kopačima tunela Hranjen također. Bio sam sa Nanom, rahmetli našeg heroja Izeta Nanića, što mi je posebno bilo drago, s borcima Mostara. Bio sam u Gradašcu, u mnogim, mnogim sredinama sam bio, ali sam uvijek biro, da tako kažem, one koji malo ko posjećuje, a ja i dalje osjećam da sam dio njih, jer ne treba zaboraviti da ja dolazim iz fabrike gdje sam se uvijek čitav život družio sa radnicima, da dolazim iz jednog malog grada gdje se ni za 1% ništa nije izgubilo od toga što Bajram i što Ramazan predstavlja. Tako da nosim posebno lijepo iskustvo za ovaj Bajram. I za ovaj Bajram, sjećajući se svih tih iftara za Ramazan. Bilo mi zaista i čast i bilo mi lijepo. Tradicija je zaista važan segment u vašem životu. Puno puta to ističete, vi to praktikujete. Vi to živite. Da. Znate, tradicija je dio nas. Kad izgubite dio tradicije, onda možete biti bilo ko. Japanac, Amerikanac ili tako. I to se od vas ne traži, ali to je čak i loše za čovjeka. Znači, svi mi, moramo priznat, smo građani svijeta, ili tako, koristimo tehnologiju, ne znam, komuniciramo na raznim jezicima. No, međutim, negdje, odnosno dobar dio tog našeg karaktera mora formatirati tradicija. Ja se uvijek kad govorimo o tradiciji, mislim, tradiciju na mene prenijeli naravno moji roditelji, moja nana, moj djed i tako dalje. I ja sam
imao i potrebu i dužnost da prenesem na svoj porod. I uvijek se sjetim jednog detalja za Ramazan. Moje tri kćeri koje su razlika po 4 godine, pa uvijek bila jedna mala, jedna srednja, jedna veća, su, na večer sam pravio anketu ko će sutra postiti. Znači, i uvijek su se sve tri javile, ma koliko bile male ili mogle ili ne mogle, prijave se sve. Onda ujutru kad budim, ne mogu se, one male se ne mogu probuti. Znam dobro da sam budio i čak jedna od te tri tako imala tvrd san da se i ne probudi, nego ja je uzmem lijepo za glavicu, odvedem do stola, ona jede spavajući i vratim je da se nije probudila. Ali sam uspio prenijeti tradiciju, sad one to prenose na svoju djecu. Evo taj mi se detalj naročito urezao ovako kao aktivnost na prenošenju tradicije. Mislim da je to naša dužnost, jer to čini značajan dio našeg određenja, mada ne jedini, ali značajan dio našeg određenja. I ne smijemo ga izgubiti nigdje. Ta tradicija čini da ljudi u Americi, kad ih posjetimo, oni jesu postali Amerikanci, jel? No međutim, taj dio njih nikad nije amerikaniziran. Znate, taj dio njih koji pamte, a dakle, to je ta tradicija usađena koju ne mogu naći na tom novom mjestu. Znači, i tako, vrlo je važno da čuvamo tradiciju, jer tradicija čuva identitet. A identitet na kraju čuva osobu, odnosno jedan narod. Sastavni dio života svakog vjernika, premijeru, su sigurno iskušenja i sve ono što život nosi sa sobom. Međutim, vjera nam znatno olakšava puteve, daje nadu. Da. Pazite, tačno, postoje iskušenja kojima se čovjek različito kako koji lakše ili teže odupire. Znači, mi, ja kad gledam, Ramazan ima tu ulogu da na određen način i ojača ta iskušenja, da se borimo protiv njih, s druge strane ih makne. Vi kad ne možete, ne znam, piti, jest 20 sati, vi ste na kraju samo gladan čovjek, je li tako? A gladni ljudi su svi isti. Slažite se. Znači, i bogati može biti doktor, može biti rudar, može šta god je. On je samo gladan u tom trenutku. Tako da je Ramazan, dakle, prva stepenca kad smo na iskušenju da ne jedemo i da ne pijemo. Dakle, da ne uživamo u svim blagodetima koje su nam date. I na određen način ta jedan mjesec spram drugih 11 služi kao trening. Ja ga tako shvatam, kao sportski trening. Utakmica će se igrati i poslije Ramazana, ali Ramazan je trening da svih 12 mjeseci odolivate iskušenjima koja su štetna za vas, za porodicu, štetna za društvo. I naravno, na mjestu tih iskušenja stavite naravno potrebu i želju i stavite svoju aktivnost da radite dobro. Znači, suprotno od iskušenja, mislim, negativni prije svega. Jasno, jasno, da. Evo pričamo o iskušenjima koje nas uveliko i kreiraju. I vrlo jasno da je vjera islam vjera dobra, vjera mira, vjera spasa. Muslimani danas u svijetu, širom svijeta, se susreću sa različitim iskušenjima, različitim borbama. Često čujemo taj pojam islamofobija. Čini mi se da je malo primječen i prisutan i kod nas na našem području. Da. Naime, vrlo je prisutna danas islamofobija od prije nekog vremena, 30-ak, 40 godina. Čime je izazvana, to je sad drugo pitanje. Mislim, jer imali smo relativno godine ili decenije mira u tom pogledu. Neki drugi prioriteti su bili, istočni blok i zapadni blok i tako dalje. Muslimani su u toj sjeni prilično se mirno razvijali i gajali svoje običaje, svoju vjeru, no međutim sad zaista su pod velikim pritiskom. Tako da to rezultira raznim društvenim pojavama, pa i kod nas. Imate kod nas čak da neki javno, neće reći da je musliman, nego je ne znam ti nešto drugo. To je onaj nedostatak te tradicije, znači nije sve u tom procesu odrađeno. Teško vrijeme, no međutim, islam je, u toj islamofobiji se pokušava prikazati kao vjera koja je zastarla, ne znam, arhaična i tako dalje. No međutim, islam je, kad se gleda izvorno, znači poruke Kur'ana, jedna vrlo moderna vjera. Od one prve riječi koja je sišla, gdje se kaže uči, znači, uči ono što te danas održava u životu, a to je danas svakako, ajde da kažem, ove nove tehnologije, moderne
tehnologije. Znači, islam je i savremen i modern. Ja sam slušao jednu hudbu gdje je dakle, govornik podučavao jednu mladu generaciju da unatoč raznim natruhama jel, koje nam se pokušavaju nametnuti jel, na ovu našu da kažem, religiju i naš identitet, da oni moraju biti moderni i da moraju živjeti u skladu sa ovim vremenom. Nikako okrenuti glavu i biti u nekom prošlom vremenu. I kaže se, on je rekao jednu stvar koju sam zapamtio i zapamtit ću za cijeli život kao poruku. Kaže da je Muhammed alejhisselam danas živ. On je toliko bio moderan da bi on bez sumnje danas nosio Armanijevo odijelo. Mislim, nevjerovatna jel, alegorija koja je zapravo govorila koliko je zapravo islam nama nametno da budemo moderni, da učimo i da živimo u skladu sa novim vremenom. A evo to što ste rekli, ta islamofobija, upravo postavlja jednu suprotnu kontratezu koja je tako pitka i koja lako prolazi danas na svijetu. Odgajate djecu u vremenu u kojem živite. Da. Jedna od poruka između ostalog. Premijeru, evo, voljela bi da za kraj ovog našeg bajramskog susreta iskomuniciramo još jedan segment, a to je ova izgovorena riječ. Puno puta smo se referirali u okviru ramazanskog programa upravo na značaj izgovorene riječi, na važnosti istinitosti u govoru. Reklo bi se da je danas naš javni prostor ispunjen riječima koje nikome ne doprinose. A u našoj kulturi, u našoj tradiciji riječi su uvijek bile pomno birane i naš jezik je toliko lijep i bogat prekrasnim pojmovima. Pa nije li možda ovo vrijeme da pošaljemo neku poruku i našim gledateljima? Pa, mislim, poruka dakle može biti samo poruka nekog univerzalnog dobra. Vi kad govorite o riječima, zaista danas u moru komunikacija, u moru mreža, je li tako? Mi nikada nismo imali niti ovakve mogućnosti, niti ovakva iskušenja. Uh-huh. Sama tehnologija donijela i ogromne prednosti koji se ne možemo, jel tako, sigurno. Ne želimo i se riješiti. Niko ne želi se riješiti ovog smart telefona. Ali i ogromne opasnosti. Da bilo ko u društvu može kvalificirati pojave nekim, jel tako, sasvim drugim konotacijama. Neke dobre pojave u društvu kvalificiraju kao loše i tako dalje. I u tom smislu sad je izgovorena ili napisana riječ ili iskomunicirana riječ postala još važnija zato što je vidi mnogo veći broj ljudi prije riječ izgovorena u mahali ostajala u mahali. Tako je. Riječ izgovorena u gradu ostajala u gradu i tako dalje. Sad riječ izgovorena sad nekog našeg čovjeka u Americi, na Islandu, je vidljiva jednako kao i ovog čovjeka ovdje na Grbavici. Sigur. Jel' tako? To sad podiže značaj naše odgovornosti za izgovorene riječ, a izgovorena i kad je napisana na Facebooku i kad je, ne znam, jel tako, na ovom programu i tako dalje. Jasno. Znači, zaista nikada riječi nisu više kolale i doprinosile dobro, ali nikada više nisu ojađivale i činile zlo. Zato je još veća odgovornost da zaista prije svega govorimo istinu. Pa makar nas to odvelo, što bi se reklo, u džehene. A onda uvijek je bolje znači, primijetiti dobro u nekom događaju, nego ono malo zla što ima i njega napuhat da bude veće od dobra. Znate. Znači, a to je danas je to toliko, da kažem, izlopotrebljavano da maltene neki društveni, ja ne bih rekao niti govornici, nego to su kao opsjenari. Jel? Oni, riječ je vrlo moćan, najmoćniji instrument ili tako na svijetu, su došli do izražaja, dobili priliku i nažalost koriste je. Hvala vam najljepše za izdvojeno vrijeme. Kažu da za vrijeme Bajrama otvorimo vrata onima koje volimo, posjećujemo one koje volimo. Prepuštam vas, evo sada, vašem vremenu koje ćete, vjerujem, iskoristiti sa onima koje najviše volite, sa svojom porodicom. Hvala vam najljepše za izdvojeno vrijeme. Posebni selami, čestitke i njima i kao uspomena na sjećanje ovog našeg susreta premijeru. Jedan simboličan poklon. Bajramski. Izvolite, bajramski, da nas se sjetite. I ovo je za gospođu Novalić. E, drago mi je. Boga mi. Da sam znao da i ja bi donio vama poklone, ali evo, drugi put. Vi ste nama poklonili svoje vrijeme i zaista vam hvala. Hvala vam još jednom od srca. Ja vam želim se najbolje. Želim ovaj dan da vam prođe zaista u bajramskom okruženju, svijetlu i dobrotu. Hvala vam. Hvala vam od srca. Hvala vama.